Neka te blagoslovi Gospodin i neka te čuva. Neka te Gospodin licem svojim obasja, milostiv ti bude. Neka pogled svoj Gospodin svrati na te i mir ti donese. Draga braćo i sestre, u našem narodu često kažu kako se o zdravlju najčešće govori i razmišlja u bolničkoj postelji. I isto tako, o životu se najčešće govori i razmišlja na sprovodima i u trenucima smrti. I nažalost, u našem narodu također nije običaj ići liječniku ranije na pregled, nego odemo liječniku tek kad nam se pojavi neka bolest i kada na kraju najčešće bude i prekasno. Nemamo, nažalost, tu naviku nešto učiniti ranije, nešto učiniti prije. Jedan svećenik je tako lijepu usporedbu rekao, govori on, kako bi dobro bilo da na našim osobnim iskaznicama pokraj datuma rođenja isto tako piše i datum smrti. Kaže, kako bismo se drugačije ponašali i kako bismo, vjerujem, spremnije dočekali susret s Gospodinom. Zašto ovo pričam? Upravo zato što smo u današnjem evanđelju čuli nama jako dobru prispodobu o mudrim i o ludim djevicama, koje su slika crkve, slika svih nas. Neki od nas su spremni, neki od nas nisu spremni. Neki su budni, neki su pozaspali. Neki se svakodnevno sjete Gospodina, a neki nismo odavno razgovarali i kvalitetno se pomolili. I kada dođe zaručnik, jer u to vrijeme svadba je trajala po nekoliko dana i zaručnica je sa svojim pratiljama iščekivala zaručnika kada će doći. I zaručnik je okasnio i one koje su bile spremne ušle su u prostoriju, u svadbenu salu, prostoriju za veselje, a ove koje nisu bile spremne ostale su vani. To nam je prikaz sudnjega dana. Neki od nas će ući u zajedništvo s Gospodinom, neki, nažalost, neće. I ni u jednom trenutku nam nije do Boga. Bog nam uvijek nudi. Bog nam želi oprostiti. Bog nam želi pomoći više nego mi to sami želimo sebi. Bog nam želi dati novu priliku, novi život. Ali na nama je da dođemo. Isus je ozdravio svakoga tko mu je prišao. Na nama je da mu priđemo, da ga zamolimo, jer on to može i on to želi učiniti. Zato, draga braćo i sestre, nemojmo odgađati. Nemojmo čekati sutra. Nemojmo čekati da nam se nešto dogodi da bismo mijenjali svoje živote. Nemojmo čekati da bude prekasno. Zamislimo da nam kažu da će biti sutra smak svijeta. Da ćemo sutra umrijeti. Pa ja mislim da bismo svi pohrlili na ispovijed. Da se što prije ispovjedimo. I u čemu je razlika? Zašto se ne ispovjedimo sada kad imamo vremena? Kad imamo vremena, čini nam se na pretek. A ne da to učinimo sada samo kad nam dođe voda do grla. Kada budemo stisnuti u kut. Ovdje slika svjetiljki je naša duša. Svjetiljka koja svijetli je duša koja je u milosti Božjoj. Danas slavimo svetu Edith Stein,
sutra svetoga Lovru, zatim svetu Klaru. Svi ti sveci su svijetlili u svoje vrijeme. Osvjetljavali su staze, bili su putokaz. I svatko od nas pozvan je svijetliti. Najprije svijetliti u svojoj obitelji. Kako je teško biti prorok u svojoj obitelji. Kako je teško govoriti o Bogu sa svojim mužem, sa svojom suprugom, sa svojom djecom. Jedna od težih bitki je biti prorok u svojoj obitelji s ljudima kojima provodiš 24 sata. Možda ćemo se upitati, pa zašto ove mudre djevice nisu dale svoga ulja ovim ludim djevicama? Zašto su tako škrte? Nije o tome riječ, draga braćo i sestre. Postoje neke stvari koje ne možemo darovati drugima. Ja vjerujem da vi imate toliko ljudi koje volite, da imate toliko ljudi za koje ste spremni dati život. I tako je tužno vidjeti svoga muža ili svoju ženu koja propada u grijehu. Ali vi ne možete živjeti za nju. Vi ne možete spasiti nju. Vi možete moliti za nju. Vi možete učiniti sve. Ali vi ne možete živjeti njezin život. To je između nje i Boga. Isto tako, mnogi roditelji gledaju, nažalost, kako im djeca propadaju. Kako su zapeli u opasnost i zlo droge i ovisnosti. I mogu zamisliti kakva je tuga u očima roditelja kada gleda dijete koje mu propada i kojem ne možeš pomoći. I znate i sami kolika je i bezgranična roditeljska ljubav. Ali taj roditelj ne može živjeti život svoga djeteta. Ne može ga spasiti. Može ga spasiti samo dragi Bog. I to su te stvari koje ne možemo darovati. Koliko god mi ljubili nekoga, koliko god mi voljeli nekoga, svatko od nas će sam doći pred Gospodina. Mi možemo moliti jedni za druge i time i tekako pomoći, ali ne mogu ja živjeti vaš život i vi ne možete živjeti moj život. Bog svakoga stvara ponaosob i Bog svakoga poziva ponaosob i Bog sa svakim od nas ponaosob ima plan. I zato, draga braćo i sestre, neka nam ove riječi budu poticaj da malo zastanemo nad svojim životom. Da vidimo gdje me vodi ova staza kojom sada idem. Ovaj način života kakav sada živim, gdje će me dovesti? Ako vidiš da ideš krivom stazom, stani dok je vrijeme. Zaustavi se, vrati se. Ako vidiš da ideš krivim putem, dovoljno smo razumni da možemo to spoznati. Zaustavi se, vrati se dok još nije kasno. Gospodin nas čeka raširenih ruku. Đavao samo čeka trenutak da nas udalji od Boga. Đavao će ti reći da ne vrijediš. Đavao će ti reći da ti Bog neće oprostiti. Đavao će ti reći da ti nema spasa. Đavao će ti reći da te Bog ne voli, da te ne ljubi. Duboko u sebi znaš da to nije istina. Povjeruj da to nije istina i vrati se svome Bogu. Tvoj Bog te čeka raširenih ruku. Želi ti dati život u izobilju. Želi te ozdraviti, ne samo tvoje tijelo, tvoj duh, tvoju dušu, cijeloga tebe. Ali može te ozdraviti po tvojoj vjeri. Zato, draga braćo i sestre, molimo za dar vjere. Daj da povjerimo, da povjerujemo Bogu da može učiniti čudo od naših života. Da nam kaže neka ti bude po tvojoj vjeri. Daj nam, Gospodine, vjeru da možemo doživjeti čuda koja želiš učiniti u našim životima. Amen.